Glava 38. I načini od drveta sitima oltar za žrtve paljenice u dužinu od 5 lakata i u širinu od 5 lakata, četverouglast, visok 3 lakta. I načini mu na 4 ugla njegova rogove. Iz njega izlažahu rogovi i okova ga u mjed. I načini sve posuđe za oltar, lonce i lopatice i kotliće i viljuške i kliješta. Sve mu posuđe načini od mjedi. I načini oltaru rešetku kao mrežu od mjedi ispod oltara u naokolo od dna do sredine. I sali 4 biočuga za 4 ugla rešetke mjedene da se kroz njih provuku poluge. A poluge načini od drveta sitima i okova ih u mjed. I provuče poluge kroz biočuge s obje strane oltara da se može nositi, od dasaka načini ga šuplja. I načini umivaonicu mjedenu i podnožje joj mjedeno od ogledala, koje donošahu gomilama žene, dolazeći na vrata šatoru od sastanka. I načini trijem na južnoj strani i zavijese trijema od tankog platna uzvedenoga od 100 lakata, i 20 stupova za njih i 20 stopica pod njih od mjedi, a kuke na stupove i prijevornice od srebra. Tako i na sjevernoj strani zavijese od 100 lakata, 20 stupova za njih i 20 stopica pod njih od mjedi, a kuke na stupove i prijevornice njihove od srebra. A na zapadnoj strani zavijese od 50 lakata, 10 stupova za njih i 10 stopica njihovih od mjedi, kuke na stupove i pojasove njihove od srebra. A na prednjoj strani prema istoku zavijese od 50 lakata. S jedne strane zavijese od 15 lakata, 3 stupa za njih i 3 stopice pod njih. A s druge strane do vrata od trijema i otuda i od ovuda zavijese od 15 lakata, 3 stupa za njih i 3 stopice pod njih. Svi zavijesi na trijemu u naokolo bjehu od tankoga platna uzvedenoga. A stopice pod stupovima od mjedi, kuke na stupovima i pojasovi na njima od srebra i vrhovi im bjehu srebrni, svi stupovi u trijemu bjehu opasani srebrom. A zavijes na vratima od trijema bijaše od porfire i od skerleta i od crvca i od tankoga platna uzvedenoga vezen u dužinu od 20 lakata, a u visinu po širini 5 lakata, kao i drugi zavijesi u trijemu. I 4 stupa zanj i 4 stopice pod njih od mjedi, čepovi na njima od srebra i vrhovi im i pojasovi od srebra. A sve kolje šatoru i trijemu u naokolo bješe od mjedi. Te su stvari prebrojene za šator, šator od svjedočanstva, koje je prebrojio po zapovijesti Mojsijevoj Itamar, sin Arona svećenika, za službu levitsku. A Bezeleel, sin Urije, sina Hurova od plemena Judina, načini sve to što zapovjedi gospod Mojsiju. I s njim Olijab, sin Ahizamehov od plemena Danova, drvotjelja i vješt tkati i vesti po porfiri, po skerletu, po crvcu i po tankom platnu. A svega zlata što otide na ovo djelo, na sve djelo za svetinju koje zlato bješe priloženo, svega ga bješe 29 talanata, 730 sikala po svetom siklu. A srebra što dođe od zbora, 100 talanata i 1775 sikala po svetom siklu. Po sikla od glave, po sikla svetom, od svakoga koji uđe u broj, od 20 godina i više, od 603.550. Od 100 talanata srebra sališe se stopice za svetinju i stopice za zavijes, 100 stopica od 100 talanata, talanat na stopicu. A od 1775 sikala načini kuke na stupove i okova im vrhove i opasa ih. A mjedi priložene bješe 70 talanata i 2400 sikala. I od toga načini stopice na vratima šatora od sastanka i mjedeni oltar i rešetku mjedenu nanj i sve sprave za oltar i stopice u trijemu u naokolo i stopice na vratima od trijema i sve kolje za šator i sve kolje za trijem u naokolo.